Bok, ja sam Dario i ponovno vježbamo zajedno. Nastavljamo sa vježbanjem. Imamo jedan dobar set vježbi iz same atletike. Ivan je i dalje s nama. Pokazat će nam vježbe iz stezanja koje on često radi u svom treningu. Ivane. Evo, na kraju svakog treninga krećemo sa istezanjem kako bi sačuvali fleksibilnost mišića i samim time se riješili povreda, što će vam jako dobro biti za kasnije kad malo ostarite. Idemo lagano prvo istegnuti vrat i kralježnicu. Možemo malo u lijevu stranu ući. A malo desna. Okay. Sad možemo malo uzeti rame iza glave, prvo desno malo, pa držimo malo. Pa možemo malo lijevo. Možemo još malo desno. Pa još malo lijevo. Ok, zatim možemo malo naše podlaktice i rame. Pa druga ruka. Ok. Zatim stavimo ruku iza i vučemo što više možemo rame naprijed. Opušteno. Može druga strana. U redu. Ti malo na stranu. Malo drugu. Pa još malo. Malo leđa. Naravno, koliko ide lagano, ne se naprezati previše. Malo kukova. Super. Ivane, puno ti hvala na ovim vježbama. Naučili smo kako se pravilno istezati, kako koristiti vježbe istezanja u funkciji očuvanja zdravlja. Ivane, puno hvala. Hvala vama na pozivu emisiju. Trenirajte i ostane doma, budite sigurni da ovo što prije prođe, da se za mjesec dana vidimo vani skupa na treningu i igri. Upravo tako. Ostanite doma i vježbajte s nama. Ok.